donijeli smo odluku o raspuštanju Hrvatskog sabora i želim vam puno sreće i možete se raspustiti koliko god želite. Utrka počinje. Isti ili novi ponovno će sjesti na ova mjesta. Pred nama su trostruki izbori. Politika, nažalost, postaje jedno od glavnih polja igre i vidljivosti. Jel? I onda možemo vidjeti da u svakim izborima mi imamo nove liste, drugačije liste, reciklirane liste političara koje ne možete više ni valjda puškom istirati iz politike. Zato što je očito politika jedan od rijetkih segmenata društvenih koji daju ljudima neku realnu moć. Nove stranke niču kao gljive poslije kiše. Tako je lijepo. A u njima već poznata lica. Rijetko kad donose nešto baš novo, drugačije i bolje. U pravilu su to sve neki pokušaj rebrandiranja da se pokuša nekako naprosto samo promijeniti celofan. Sadržaj je manje više uvijek isti. Politološki gledano iz aspekta funkcioniranja stranačkog sustava to nema smisla. I to je nešto što buni birače i tako dalje. Hoće li netko od njih pomrsiti račune postojećim političkim akterima? Čija se stranka počela osipati odmah po osnivanju? Koji su stvarni motivi za osnivanje stranke? Zajedno Hrvatska, Pravo i pravda, Republika, Plavi grad, Hrvatsko bilo, Pokret za životinje, Javno dobro, Akcija za promjene. Neke su od najnovijih stranaka u političkom bazenu. S briselskih hodnika na domaću scenu vraćaju se Ivan Sinčić i Mislav Kolakušić. U novoosnovanoj stranci Pravo i pravda pridružio im se i Ivan Lovrinović. Oni bi zapravo svoju stranku trebali nazvati reciklažno dvorište, jer to zapravo je recikliranje i pokušaj recikliranja političkog utjecaja koji je zapravo dobrim dijelom nestao. Oni su iskoristili jedan trenutak nekog vakuma u hrvatskoj politici prije 5 godina, koji danas zapravo je potpuno popunjen. Politika je dinamična, stvari se mijenjaju, dolaze novi ljudi i oni su zapravo ono što bi rekli Talijani tempi passati. Kada je otišao iz sudskih voda u političke, Kolakušić je želio biti sve. Želite biti predsjednik vlade i smatrate, rekli ste javno, da bi mogli obnašati dužnost i ministra pravosuđa i ministra unutarnjih poslova. Apsolutno. Bez toga nisu moguće promjene. Pred kamere teško izlazi. Sad vidimo kako sam to vratio. Da možete prema nama. Možete se prema nama, volim vas. Nakon poraza na predsjedničkim izborima zadovoljio se briselskom plaćom, a s građanima koji su ga izabrali komunicira jednostrano putem društvenih mreža. A upravo je briselska plaća bila razlog raspada Živog zida. Stranka je nastala na krilima aktivizma, kratko zabljesnula na političkoj sceni i nestala u ambicijama vlastitih članova. Sinčić je nakon raspada Živog zida osnovao Ključ Hrvatske, još uvijek aktivnu stranku. Sad je vrijeme da se naše i aktivističko i političko djelovanje podigne na višu razinu. Mislim da oni traže način kako da što dulje ostaju tamo gdje jesu i gdje mi je jako, jako lijepo i na sve su za to spremni. I prije svega su spremni maksimalno zloupotrijebiti očekivanja, nade, frustracije jednog, ponavljam, ovog antiprotivnog dijela bazena. Njima će iznaobećavati šta god treba, lupetaće šta god treba, nemaju nikakvu odgovornost. Gospodin Ivan Lovrinović, koji već dugi niz godina traži bilo kakvu poziciju. Ja se sjećam da je on bio kandidat za rektora Zagrebačkog sveučilišta, na primjer. To nije nikakva politička, ali mislim pozicija. Iz sukoba s vladom Andreja Plenkovića oko Agrokora na političku scenu izlazi Ivica Todorić. Mislim, pobjeda, nema uopće govora o tom. Teško da može sad doći u poziciju da određuje što će se događati u Hrvatskoj, pa makar i kao nekakav mali klub sa 3 zastupnika koji će biti jezičac na vagi, hoće li se vlada formirati s ovim ili s onim blokom. S Republikom po uzoru na onu Dubrovačku prije nekoliko godina poznatije lice nego što je sad Damir Vanđelić također ulazi u utrku. Želimo biti predvodnici promjena. Uspješan menadžer, bivši šef Fonda za obnovu, trebao je biti HDZ-ov kandidat za Zagreb. Vjerojatno je za Vanđelića prošao taj zlatni trenutak u kojem je mogao maksimalno oploditi taj svoj simbolički politički kapital. Nije to napravio, ne znam hoće li sad imati drugu priliku, ali je kod njega već počelo osipanje. Vesna Škare Ožbolt, s kojom je ušao u priču, je već iste priče izišla. Jedna od izjava koje se pamte je ova bivše ministrice Nade Šikić. Većina proračuna odlazi na mirovine. Odakle novac? Odakle novac? Ja ne znam odakle se sve ukupno skuplja novac za državni budžet.
Možda nije znala ništa u proračunu, ali kako preko noći i bez izbora postati parlamentarna stranka je uspješno savladala. Hrvatskom bilu nakon odlaska iz Domovinskog pokreta pridružio se saborski zastupnik iz ovog saziva Ante Prkačin. Prateći puls hrvatskog naroda, shvatili smo da se on okreće previše u globalnom smjeru. Za birače desnice imaju još jedan mamac, potpredsjednika stranke Juru Francetića, nećaka originalnog ustaškog Jure. Stranku Plavi grad osnovao je bliski suradnik pokojnog Milana Bandića, Ivica Lovrić. Odlučnost i pravednost ime je koje je za stranku odabrala Karolina Vidović Krišto. Iza Pravedne Hrvatske stoji Milan Vrkljan. Uspjeh s lokalne razine župan Marko Jelić također želi monetizirati kroz akciju za promjene. Ako ćemo govoriti o stranci u klasičnom smislu te riječi, koja podrazumijeva ipak neko svoje članstvo, koliko toliko, neku svoju organizaciju, nekakav trajni rad, pa ja bih rekao da mi u Hrvatskoj imamo dvije stranke koje zadovoljavaju te uvjete, to su HDZ i SDP, premda SDP zadnje vrijeme čak i s tim ima nekih problema. Ali u principu ove dvije stranke su tu već jako dugo i postoji, kažem, dosta velik broj građana kojima to ide na živce, ne vjeruju im ništa, antisistemski su orijentirani, antiprotivni su birači i onda oni vole kad im se tako pojavi neko novi. I tu se sad dogodio zamor materijala, jer svi novi koji su dolazili nisu ništa napravili. Samo izazvali još veću frustraciju kod tog specifičnog soja birača. Da žele nešto drugačije od HDZ-a i SDP-a, dio birača je više puta pokazao, pa su tako na političkoj sceni kroz povijest zabljesnula treće opcije. Boris Mikšić, HDSSB, Hrvatski laburisti, ORAH, Živi zid, MOST i sada Možemo. Jedino su se MOST i Možemo koliko toliko stabilizirali na političkoj sceni. U Hrvatskoj u trenutku kada nam je Ministarstvo uprave odgovorilo na upit bilo registrirano 158 stranaka, no taj broj se sada uoči izbora svakim danom mijenja. Ne čudi kada je za osnivanje stranke samo potrebno skupiti 100 potpisa, ljudi koji niti ne moraju biti njezini članovi. Mislim da samo Mađarska ima, traži manje potpisnika, odnosno članova stranke. Odmah iza toga je Hrvatska sa 100. Jedna Slovenija koja je puno manja ima 200, jedna Litva koja je puno manja ima 400, jedna Estonija ima 1000 i tako dalje. Tek što su se osnovali, neke od stranaka već pregovaraju o koalicijama. Okrupnjavanje istih i sličnih političkih opcija može biti korisno da ne dođe do rasipanja glasova, ali je pitanje zbog čega su prvo osnovali svoju stranku, a onda krenuli u udruživanje s drugima. Puno ljudi koji ulaze u politiku nastoje ili osnažiti svoj nekakav lokalni uspjeh pa onda vide sebe kao brend ili generalno sebe vide kao brenda. Brendovi zapravo ne funkcioniraju dobro kada se na taj način spajaju. Jel? Dakle, puno ega, puno ambicije, naravno često nepraćene sa jednakim nivoom sposobnosti, ali mislim da je to generalno to. U registru stranaka postoji čak 14 koje u svom imenu imaju riječi nezavisna lista. Kao neovisna lista vi trebate u svakoj izbornoj jedinici dobiti 500 potpisa. To stranke ne moraju. I pokazuje se da je jednostavnije političaru osnovati političku stranku jedanput pa dobiti ulaz u svih 10 izbornih jedinica, nego li u svakoj 500 potpisa prikupljati. Jedna osoba u Hrvatskoj može osnovati više stranaka. Ograničenja nema. Stranka po ulasku u registar postaje pravna osoba. Iako Ministarstvo uprave ne kontrolira njezino članstvo, neka pravila se ipak moraju poštovati. Stranke moraju redovito održavati skupštinu najvišeg upravnog tijela, objavljivati svoja financijska izvješća, voditi poslovne knjige. Tako recimo, financijsko poslovanje političkih stranaka nadzire Državno izborno povjerenstvo. Trećina stranaka je pod povećalom državne revizije. Regulacije ima, ali ona je takva da omogućuje supostojanje jednog i drugog. Dakle, jedne, kako da kažem, trajnije, ozbiljnije organizacije, a i ovih stranaka koje inače su još tamo 90-ih nazivali seesaw parties. Dakle, kao sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Jel? Neki od njih, poput Sinčića i Kolakušića, u mainstream medijima se gotovo ne pojavljuju. S biračima komuniciraju putem društvenih mreža. Politički kapital su, čuli smo, iscrpili. Koji je onda profil ljudi koji će glasovati za njih? Mislim da će oni vjerojatno dobiti još jedan onaj rep anti-covid ekipe, te, dakle, teorije zavjere i slično, jer oni zapravo ciljaju na to. Međutim, to nije neka osobito, to je vrlo glasna, naravno, populacija, ali nije osobito brojna. Oko 80% svih prihoda stranaka dolazi iz javnih sredstava, što iz državnog, što iz lokalnih proračuna.
ako ne izlazite na izbore i ne sudjelujete nikako u političkom životu Hrvatske, možda ćete razmisliti nakon što čujete ovo. Porezni obveznici, ako ćete dijeliti tako stvari koji nismo članovi stranaka, mi vam zapravo plaćamo 8 do 10 kuna godišnje ta javna sredstva iz proračuna i lokalnih koji idu strankama. 10 kuna godišnje svako od nas da HDZ-u, otprilike sad nešto manje SDP-u i otprilike toliko su ima ostalima. Za samo jedno mjesto u Saboru stranka dobije 62 tisuće eura ako je u pitanju zastupnik ili 68 tisuća eura ako je zastupnica. Hrvatski izborni sustav napravljen je tako da donosi najviše koristi velikim strankama. Činjenica je da neke stranke nikada ne bismo vidjeli u Saboru da ih za sobom nisu povukli HDZ i SDP. 2020. u zadnjem parlamentarnom mandatu 24 stranke nominalno je ušlo u parlament. To nemate nigdje. Rekord drži Poljska iz 1991. godine, kad je Sejm imao 29 stranaka. Dakle, mi smo vrlo blizu apsolutnom rekordu. I to su stvari koje po mom dubokom uvjerenju političari to vjerojatno ne prepoznaju. Zapravo imaju užasno negativne posljedice za funkcioniranje tog stranačkog sustava. Jedan od izvora jalovosti opozicije, ja bih rekao, leži i u tome. Stara lica u novim strankama, nova lica u starim strankama. Sve to ne donosi osvježenje na političku scenu. Novo lice koje do sad već nigdje nismo vidjeli, ne vjerujem da se može pojaviti. I evo sad u narednih mjeseci, pol, dva maksimalno, na prepad uzet nekih 15-20% ili koliko već glasova birača. Ono što može biti iznenađenje je bolji ili lošiji učinak od očekivanog već nekih ustaljenih aktera na sceni. U kemiji ima ili fizici gdje je već onaj pojam vrijeme poluraspada, jel znate ono dok uran se raspadne do olova, jel to traje nekoliko milijardi godina, toliko otprilike traje i volja hrvatskih političara, pogotovo ovih nižeg ranga, da odustanu od politike. Jer politika je, čuli smo, jedno od rijetkih polja koje ljudima daje realnu moć, a od toga neki, unatoč neuspjesima, teško odustaju.